Lijep pozdrav još jednom cijenjeni gledatelji. Pred nama je borba za prvo mjesto skupine A kvalifikacijskog turnira u Zadru. Basket for Kids, sastaju se domaćin Zadar i Trogir. Vjerujemo da će biti zanimljiva utakmica ako su Zadrani favoriti. Zadar je sastav koji želi ponovno ići na regionalnu završnicu. No, morat će prvo osvojiti ovaj turnir u Zadru, a onda i Final Four u Hrvatskoj. U svakom slučaju, do sadašnjem tijeku natjecanja, Zadar je sa 69-10 pobjedio Dubrovnik. Sladao je Amforu iz Makarske sa 105-5. A što se Trogira tiče, oni su dobili Dubrovnik 49-13 i ovo im je drugi susret na turniru. Igraće još protiv Makarske Amfore, ali tu sasvim sigurno problema Trogirani neće imati. Dakle, u skupini A su Dubrovnik, Trogir, Amfora, Zadar. U skupini B škola košarke Dražen Petrović, zatim Sonik, Punta Mika, Došk i Split. Zadar nastupa u sljedećem sastavu. Stipe Ivanković s brojem 4, kapetan s brojem 5 Filip Skelin. Zatim s brojem 6 Domagoj Batur. Niko Ružić s brojem 7, Roko Zdrilić broj 8. S brojem 9 je Toni Torbarina, Andro Mirčeta s brojem 10, zatim Vito Perković 11, Ante Madunić 12, Mihajl Ružić s brojem 13, Ante Skandal s brojem 14 i Toni Josipović s brojem 15, Alen Zdrilić je trener, Slavek Klimontović njegov pomoćnik. I evo prvog pokušaja i odmah trice na ovom susretu. I to za Trogir. Međutim, vrlo brzo su uzvratili zadarski dječaci. 3-2 vode Trogirani. Marin Bečir što se Trogira tiče. Zatim Ante Sorić broj 5. Broj 6 Vinko Rožić. Marin Miloš s brojem 7. Lucijan Bojić broj 8. Roko Vantić s brojem 9, 10 je Ante Majstrović. Josip Rapić s brojem 11, Zadarni zabijaju novi koš. Lovre Glavurić broj 12, 13 kapetan Andrija Barać. Broj 14 Karlo Franić i s brojem 17 Petar Kuzmanić, trener Nikica Gardijan i Jere Mrduljaš, dvojica trenera. Dakle, 4-3 vode Zadrani. Imaju i napad, koš će biti priznat, tu je dodatno slobodno bacanje. Vrlo silovito su krenuli domaćini, ako je Trogir poveo tricom, 3-0. Dodatno slobodno bacanje je zaradio Andro Mirčeta. 6-3 za Zadar. Borba za prvo mjesto skupine A, prvi finalist je Split, koji je dobio sve tri utakmice. I školu košarke Dražen Petrović, i Sonik Punta Miku i Došk. Miroslav Bubić i Filip Najev, treneri Splita. Lijepa akcija Trogirana, koju je završio kapetan Andrija Barać. 7-5. Vrlo, vrlo kvalitetno su napadački otvorili utakmicu jedni drugi. Još jedna lijepa akcija Zadra, Ante, odnosno to je Andro Mirčeta, zabija, plus 4 Zadar. Ide kontra bijelih Zadrana, ponovno Mirčeta, 11-5. Kod Zadra smo vidjeli prošle sezone da su dječaci vrlo uigrani, da se točno zna tko što radi i što treba raditi. I to je apsolutno pohvalno. Treneri su naučili puno toga djecu. Kuzmanić prekrša, imat će Petar dva slobodna bacanja pri vodstvu Zadra protiv Trogira 11-5. 4 puta 8 minuta, nakon 4 minute se mijenjaju petorke. Sva djeca koja su u zapisniku moraju igrati i to je apsolutno ispravno.
Kuzmanić dva slobodna bacanja. Nije pogodio prvo. Utakmica otvorena tricom Barača. Sada je 11-5 za Zadar. Pogledajte kako igraju vrlo brzo domaćini. I još jedno polaganje. Vito Perković. 13-5, 6-0 zadarska serija. Ipak se vidi da je Zadar kvalitetniji i da će realno Trogiranima biti teško ovdje doći do pobjede. Evo sredine prve četvrtine, ono o čemu sam govorio, mijenjaju se petorke, da vidimo kako će sada moći parirati Trogir, koji ima dobru školu košarke, kvalitetno se radi. Nikica Gardijan je tu već duže. Trogir je dakle slavio u tom prvom dvoboju protiv Dubrovnika 49-13, vrlo uvjerljivo, protiv Amfore sigurno neće imati problema i dvije pobjede minimalno će imati na svom kontu. Debitantska ekipa na turnirima Basket for Kids i svakako ako izgube ovu utakmicu, Trogirani ne trebaju biti razočarani. Vjerujem da će biti redoviti učesnici Basket for Kids turnira u organizaciji Sport kluba, turnira za dječake do 13 godina. Dobro ide lopta kod Trogirana, nije se odlučio na šut Karlo Franić. Vidimo ovaj napad. Marin Miloš, ništa od koša. Koraci, ispravna sudačka odluka, Roko Zdrilić je pogriješio. Josip Rapić s brojem 11 gubi loptu, ide kontra Toni Torbarina za 15-5. To je sada plus 10 za Zadar, prvi put dvoznamenkasta razlika. Imaće i dodatno slobodno bacanje Toni Torbarina. 7-5 je bilo, dakle to je sada 8-0 zadarska serija. Prošle sezone na Final Fouru u Zagrebačkoj Dubravi igrali su Zadar, Zagreb, Vrijednosnice, Osijek i Stoja iz Pule. Kvalitetno se radi u Osijeku, Vrijednosnice Osijek. Organizirali su taj prvi turnir, drugi je bio u Poreću, ovaj treći u Zadru, četvrti u Čakovcu. Lopta je za Trogir, plus 10 Zadar. Polako se bliži kraj prve četvrtine. Miloš s brojem 14 je Franić, izgubljena lopta Plavih, Trogirana. Lijepa akcija Zadra i još jednom. Strašno fino ide lopta Zadranima u napadu. Mihajl Ružić, sin od Tomislava i Barbare Ružić. Nekadašnji košarkaš Tomislav Ružića, Barbara vrhunska odbojkašica. Zadar ima 12 razlike, ovo će teško proći. Skok za Niku Ruž, za Domagoja Batura. Opet ide lopta, sjajno, bravo, bravo za Zadar, moramo ih hvaliti. Točno se zna što rade Stipe Ivanković.
19-5, već su u velikom zaostatku trogirani i Zadar će ovdje doći lagano do pobjede i finala protiv Splita. Dakle, Zadar-Split, finale kvalifikacijskog turnira Basket for Kids u Zadru. Nova dva slobodna bacanja za Zadar s brojem 9, Toni Torbarina. Ako pogodi oba, bit će 21-5 rezultat. Odmah pressing zadarskih dječaka, teško mogu izvesti loptu trogirani. Rapić predvodi loptu, uspio je za 8 sekundi. Miloš, ide lopta na koš, ali nema preciznosti. Torbarina još jednom, 23-5. Torbarin je to šesti koš. Zdrilić, još jednom Torbarina i ovo bi moglo ući. Evo ga, Toni Torbarina. I što se prve četvrtine tiče, to je to. 25-5, 3-0 poveo Trogir, ali do kraja četvrtine Zadar zabija 25, koševa prima tek 2, plus 20 za sastav Alena Zdrilića. Druga četvrtina. Zadar je sve riješio u uvodnih 8 minuta, zapravo u uvodnih 6. Evo, nove izgubljene lopte trokirana. Koš za 27-15. Andrija Barać s loptom. Oni Kuzmanić su tu glavni kada je Trogir u pitanju, evo poen Petra Kuzmanića. Dva slobodna bacanja zaradio je Ante Madunić. Plus 20 Zadar. Madunić, dakle, dva slobodna bacanja. Prvo je promašio. Barać. Trica Kuzmanić nije pogodio, ali je došao do lopte i
Nema koša. Ide kontra Zadra, nesebično se igra. Spasio je nekako tu loptu Vito Perković, šut za tri, neprecizan. Barać poteže tricu i pogađa. Još jednom uspješan izvan linije 6.75. Andrija Barać, bravo. 28.10. Uzvraćaju i domaćini 31.10. Borba za loptu, sačuvao je Kuzmanić, ide još jedna trica Barača, lopta je već bila ušla, ali ipak na kraju izašla, nije imao sreće Andrija. Isteklo je vrijeme za napad. Ostaje 31-10 za Zadar koji je prvu četvrtinu dobio s 25-5. Furiozan ulazak u utakmicu zadarskih dječaka. Još jedan pokušaj trice, ovo nije bilo dobro. Ide lopta u reket Maduniću koji ne pogađa, Kuzmanić skok u obrani. Novi prekršaj, sada nekog iz zadarskih redova. Mijenjaju se petorke, sredina druge četvrtine. Plus 21 za Zadar. Curi vrijeme za napad Trogirana, sada je isteklo, nije dobar potez bio Rapića, dodavanje za Karla Franića. Nova slobodna bacanja za Zadar. Ništa od prvog slobodnog bacanja Roka Zdrilića, imaće još jednu šansu.
Dva slobodna bacanja sada za Trogir. Još otprilike dvije minute do kraja prvog poluvremena. Slobodna bacanja Lovre Glavurdić. Glavurdić, to je 11. trogirski koš u ovom susretu. Uzvraćaju Zadrani, koš 34. Vrlo su brzi domaći i zaista igraju kvalitetno. Miloš je pokušao postaviti Franića, ali Karlu ponovno lopta stiže kada curi vrijeme za napad i on tu apsolutno ništa ne može. Napad Trogirana, nova kontra i presjekao je tu akciju na trenutak Marin Miloš, ostaje posjed Zadru. ...38-11 bi trebao biti rezultat. Nemamo poglede na semafor u ovom dvoboju. Krasno dodavanje i još jedan koš Ružić, asistent Zdrilić. Kraj prvog poluvremena, 40 Zadar, 11 Trogir. Biće to pobjeda Zadrana, 25-5 prva četvrtina, druga 15-6. Borba za titulu najboljeg u Hrvatskoj, Osijek. Poreč, Zadar, Čakovec, 32 momčadi, samo na Sport klubu. Uskoro se bliži početak drugog poluvremena. Rezultatske neizvjesnosti nema, kao recimo u susretu između Sonik Puntamike i škole košarke Dražen Petrović, koji su mladi Zadrani dobili s 24-23. Prva četvrtina, dakle, plus 20 za Zadar, druga plus 9. Ukupan rezultat 40-11. Trogirani imaju napad u trećoj četvrtini, prvi. Odlično, još jednom ide lopta Zadra, sada nisu imali sreće pa da postignu koš, ali akcija je odlična. Nije prošlo dodavanje prema Josipu Rapiću. Ali ostaje lopta još u posjedu Trogirana. Petar Kuzmanić.
Međutim, krade loptu Filip Skelin. Griješe i domaćini. Griješe jedni drugi, to dosta u ovoj trećoj četvrtini, još koš nismo vidjeli. Novi prekršaj. Koš u drugom poluvremenu. I to za Zadar. 42-11 za dječake koje vodi Alen Zdrilić zajedno sa Slavekom Klimontovićem. Barać, lijepo Barać, dva slobodna bacanja izborio kapetan Trogira. Prilika za prve koševe Trogirana u drugom poluvremenu. Barać dvije trice postigao u prvom poluvremenu. Deset, dva, dvanaest. Za tri nije točan Andro Mirčeta. Kuzmanić, sada će Petar imati dva slobodna bacanja. Otac mu je nekada igrao košarku, Pave Kuzmanić. Ništa od koša u ovom drugom pokušaju. Napad Zadrana. Filip Skelin je s brojem 5, asistencija nije prošla. Kuzmanić.
Kuzmanić, trica nije bila dobra. Na drugoj strani ni Zadrani nisu baš koncentrirani u ovoj trećoj četvrtini, ali rezultatski je odavno sve već riješeno. Poen Zadranima. Još bez koša iz igre Trogir u ovoj trećoj četvrtini. Barać. Barać pokušaj, ali ništa od koša. Ide kontra domaćih, sjajno. Toni Torbarina. Mislim da je 46-13 rezultat. Ništa od koša. Loptu će ubaciti u igru Kuzmanić. Za Barača. Barać zaustavljen. Nema prekršaja. Ivanković. Ukrao mu je na trenutak loptu Rapić. Kuzmanić obrambeni skok. Kraj treće četvrtine, 46-13 vodi Zadar protiv Trogira. Borba za prvo mjesto skupine A. Trogir će biti na kraju drugi. Zadran imaju velikih 46-13, naravno nedostižnih. Prvi u skupini Zadar, drugi Trogir. Treće mjesto za Dubrovčane koji su s 59-9 dobili Amforu. Posljednji susret u skupinu odigrat će Makarani, dakle Amfora i Trogir, to će Trogir sasvim sigurno pobijediti, a finale, veliko finale igrat će Zadar i Split. Tko pobjedi, izborit će Final Four za Hrvatsku. Kastav i vrijednostnice Osijek su već izborile to pravo, a Zadar ili Split će s ovog kvalifikacijskog turnira u Zadru također steći nastup na završnici. Kuzmanić koš.
Ide do kraja, vidio je prazninu u reketu, u obrani, kako god Toni Torbarina, koji je vrlo inteligentan, ne mislim samo zbog ovog koša, nego mislim na cijelu utakmicu, potezi su mu svi suvisli. Kuzmanić. Kuzmanić, još jedan koš za Petra. Uzvraćaju vrlo brzo Zadrani. Pokušaj brzo koša Trogira, ima li prekršaja, nema. Promašio, čini mi se, Lovre Glavurdić. Torbarina. Ima li trice, nema. Vito Perković. Još jedna kontra, još jednom Toni Torbarina. Nadavao se Toni koševa. U ovom susretu. Barać. Ostaće još koja sekunda Trogiru za realizaciju ovog napada. Posljednja četvrtina je u tijeku. Kontra i novo polaganje Zadra. Sada je pretizan Josipović, Toni Josipović. Dali su sve od sebe Trogirani, ali jednostavno Zadru nisu mogli parirati. Još jedna izgubljena lopta. I nova kontra. Tako ide lopta do kraja. Promašio je Vito Perković, ali zaista sve školski odrađuju Zadrani. Ružić za tri. Nije pogodio, ali loptu su ponovno prihvatili Zadrani. Stipe Ivanković, prekršaj. Prije tog finalnog ogleda ostala nam je još utakmica između Trogira i Amfore.
Barać. Polako ulazimo u završnicu utakmice. Trogir je poveo 3-0 tricom Barać, ali onda prvu četvrtinu Zadar dobio s 25-5. Tu je definitivno riješeno pitanje pobjednika. Trogir prvi, odnosno drugi u skupini A, prvi Zadar, treći Dubrovnik, četvrta Amfora, u skupini B prvo mjesto za Split, drugo za Došk, treći Sonik Punta Mika, četvrta škola košarke Dražen Petrović. Finale Zadar-Split. Mihajl Ružić prvo slobodno bacanje pogodio. Igra i prošle sezone za Zadar na turniru Basket for Kids. Bio je u Beogradu sa svojom momčadi na toj velikoj završnici gdje su bile dvije hrvatske momčadi, Zadar i s pozivnicom vrijednosnice Osijek. Kod Trogira ulazi s brojem 5 Ante Sorić. Na klupi Karlo Franić. Ružić pokušava 1-1 s Kuzmanićem. Ide dodavanje ipak. Koš, bravo. Zaslužuju sve čestitke Zadrani, bit će apsolutni favoriti protiv Splita. Tu nikakvih dilema nema. Madunić s loptom. Ide nova kontra, još jedno lijepo dodavanje i pogađa Stipe Ivanković. 59-16, krajni rezultat ove utakmice. On apsolutno sve govori, ali ne trebaju, već smo to kazali, biti razočarani, trogirani. Oni su ovdje upisali dvije pobjede, jedan poraz protiv Zadra. Da su igrali protiv Splita, tko zna što bi bilo. Možda bi trogirani u toj skupini B zauzeli prvo mjesto. Ovako su drugi u skupini A, prvi Zadar. Prije velikog finala Zadar-Split imamo još jednu utakmicu Amfora-Trogir. Za sada toliko.